spomen područja, organizirali su komemoraciju sutra, upravo na 22. travnja, dakle na dan, sam dan proboja, poslali su pozive i izaslanstvo vlade bit će na toj komemoraciji, kao jedan veliki broj drugih dionika i predstavnika naroda, stradalnika. Ta komemoracija prenosit će se na Hrvatskoj radio televiziji. To je prilika da na sutrašnji dan se prisjetimo strahota koje su se događale u logoru Jasenovcu, u svim drugim logorima na području nezavisne države Hrvatske i u drugim državama Europe, gdje su stradali brojni nedužni civili, ali i oni koji su se suprotstavljali nacističkom režimu. Očekujemo da komemoracija prođe dostojanstveno i da svi oni koji će biti tamo, ali i svi oni koji će se sutra prisjetiti tih strašnih zločina, ponesu ono uvijek najvažniju poruku da se takvi užasi, takvi zločini ne smiju nigdje drugdje događati. U dogovoru i koordinaciji Ministarstva vanjskih poslova svih resora i svih naših partnera dodatno pokrenuti projekte i vezano uz sam spomen područje Jasenovac koje se tiču edukacije o holokaustu, edukacije o zločinima koji su se tamo događali. Ponovo nakon pandemije pokrenut će se posjeti škola i radit ćemo na toj njegovanju kulture, sjećanja, promicanja kulture, sjećanja i u prvom redu obrazovanja mlađih generacija o svemu što se tamo događa. Na koje smo imali sa predstavnikom židovske zajednice, oni su iskazali svoju namjeru da otiđu 28. Taj dan će obilježiti Yom HaShoah. Pozvali su i predstavnike vlade. Mi ćemo se sigurno odazvati. Ne znamo još tko će ići. Postoje određena, kao što znate, otvorena pitanja. Međutim, mislim da i sutrašnji dan i 28. travnja, ali i sve druge dane kada govorimo i kada se sjećamo tih tragedija, obilježavamo u duhu ovih poruka koje sam iznijela. Dakle, osude... Da svi zajedno obilježavaju. Ja sam vam govorila, dakle, mi ćemo biti na onome, na događaju koji je komemoracija, koju organizira spomen područje, a sigurna sam da svi oni koji se neće odazvati u tom terminu, nego će otići u nekom drugom terminu, imaju svoje razloge i oni će ih iznijeti.